adventsko vrijeme u domu održavamo brojne humanitarne akcije i kreativne radionice gdje se još više povezujemo, družimo i veselimo. Evo zadnje 2 radionice koje smo imali, izrađivali smo svašta nešto, a Ivona će nam reći što to točno. Evo, ja sam Ivona i sudjelovala sam u 2 radionice. Na prvoj radionici izrađivali smo ruže koje imaju pravo lišće i ovako smo ih pomotali da budu u ovom stilu kao božićnom. I na drugoj radionici smo radili božićne čestitke gdje smo sudjelovali sa drugom skupinom koji su dečki i bilo nam je jako zabavno i baš smo se družili zajedno sa skupa. Pa mjesec prosinac je inače mjesec u kojem se spajaju tradicija, zajedništvo, darivanje u kojem na neki način se podsjećamo na sve one vrijednosti koje nam obogaćuju svakodnevnicu. To je ljubav, poticanje na zajedništvo. Tako da i u našem domu evo, nekako pokušavamo u ovom mjesecu razmišljati o najpotrebitijim članovima našeg društva i zajedno sa našim učenicima već nekoliko godina se okupljamo u humanitarnoj akciji Adventnog znaka solidarnosti gdje prikupljamo trajne namirnice i higijenske potrepštine za socijalnu samoposlugu. Nekako to je na početku bilo zamišljeno da bude kao adventski kalendar, da svaki dan skupimo po jednu namirnicu, da odvojimo od sebe, ali onda smo na kraju shvatili da je ipak jednostavnije da svaka skupina napuni zajedno svoje kašetice zajedno sa svojim odgajateljima i odnesemo ime na završetku akcije u socijalnu samoposlugu. Na taj način se upoznamo i sa korisnicima socijalne samoposluge i sa principom rada. I evo, već 5. ili 6. godinu nam traje humanitarna akcija i nekako je jako lijep način gdje možemo osvijestiti kako naše malo nekome može značiti puno i kako božićni dani ne trebaju biti samo u znaku blještavila i ukrasa, nego i u znaku srca koja daju, srca koja misle o drugima, o potrebama drugih onih najpotrebitijih članova našeg društva. Evo, adventiranje s beskućnicima u domu traje 6 godina. Prve 2 godine su korisnici kuće utočišta Dnevnog centra za beskućnike DePaul Hrvatska dolazili kod nas u dom na večeru. A onda smo mi odlučili napraviti jedan zaokret i utorkom jednom prije u 12. mjesecu kad je Dan solidarnosti ili božićni blagdani da mi odemo sa njima jer oni svakog utorka idu na ulice i hrane beskućnike na punktovima, uzeti učenike i baš otići s njima podijeliti hranu i ne bilo koju hranu nego naš dom pripremi naše kuharice, učenici odgajatelji pripreme kolače, mi se to se spakira i podijeli se oko 40-50 obroka na licu mjesta gdje učenici mogu vidjeti gdje žive beskućnici, ko su oni, s njima popričati i pokazati to dobro djelo. Dakle, suradnja DePaul i dom, evo već 6. godina, bio je jučer Grga s nama, da. Pa evo. Meni je to bilo prvi put da sam tako nešto radio, iskreno bilo mi je jako ugodno iskustvo. Mislim, znao sam da će biti lijepo, ali ipak idemo sa domom, nije da idem ja sam po cestama hodati okolo upoznat beskućnike. Ali bilo je iznenađujuće ugodno, stvarno. Ti beskućnici su dosta često ugodna ekipa, ne znam šta da kažem, evo, bilo je, gospođa Petra je bila super, jako mi se dopala, i nju su svi znali na cesti, to je bilo baš odlično. A ekipa, mi djeca koji su išli, ja sve njih znam već dosta dugo sad, i svi su dobri dečki i baš je bilo ušta, iskreno, baš je bilo lijepo, znaš šta, Naše učenike nastojimo poučiti poduzetništvu, odnosno kako svoju ideju pretvoriti u nekakvu vrijednost, u proizvodu dati vrijednost, pa smo tako pretprošle godine osnovali učeničku zadrugu Murvica s kojom sudjelujemo na štandovima, a evo ove godine ćemo sudjelovati u sklopu sajma srednjoškolskih zadruga u Gradskoj knjižnici Rijeka, u sklopu manifestacije Zimska priča iz Benčića, pa evo pozivamo sve koji su u blizini da nas posjete tamo. Učenici će izložiti svoje radove koje su izrađivali tijekom ovog prosinačkog vremena i da ih nagradite sa kupnjom nekog njihovog proizvoda. Dobar dan, dobrodošli u keramičku. U keramičkoj radimo od gline proizvode različite. Sada smo se bavili izradom božićnih ukrasa koje će biti predstavljeni na božićnom sajmu 19.12. Ovo su djevojke koje sada upravo svježe pečene keramičke predmete oslikavaju.
Ovo su neki od primjera. Sretan Božić i Novu godinu od svih nas. I na kraju imamo božićnu priredbu na kojoj učenici iz glazbene skupine i dramsko-recitatorske pripreme nešto za i da se ostali učenici zabavljaju. Opuste prije nego što odu doma za božićne praznike. U ovo božićno ili predbožićno vrijeme zapravo u domu ne nedostaje veselja, lijepog uređenja božićnog, osmijeha, smijeha i dobrih želja. Želimo se povezati kao prijatelji, želimo se povezati kao obitelj, što i jesmo, jer smo mi jedna mala obitelj domska. I želimo svima zapravo sretne blagdane, da ih provedete u miru, veselju, sreći, okruženi onima najmilijima. Snijeg su pada.